Hvala mi si Marija, dobro večer, sretan vam Uskrs, lijepo je što postojite, vjerujte bit će dobro, da smo svjesni da neizmjerno nadilazimo sami sebe, da smo ono što možemo biti, a ne ono što jesmo. Dobro, lijevo i desno su svi dobro, pokušajte za onog desnoga one tri ili četiri točke napraviti, da mirno se, najprije ga pogledajte, lijevo ili desno, koga hoćete, a onda ne razgovarati, samo registrirati kako ti izgleda i onda se sabrati i samo reći u duhu, u sebi mirno, opraštam ti, a to znači neću ti prigovarati, neću biti protiv tebe, neću te suditi. Onda kad to dobro očistiš u sebi, onda drugo, oprosti i meni, i ti mene nemoj osuđivati, nemoj mi prigovarati, nemoj gnjaviti. A onda treće, u sebi lijepo reci, baš je dobro što postojiš, bar ću se ja promijeniti zbog tebe, to je divno. I na kraju, Bože, baš ti hvala za ovog čovjeka pokraj mene. Ti znaš zašto je tu baš pokraj mene. Napravimo dobro te četiri točke, vidjet ćete čuda. Sad pogledajte, jel se taj čovjek kraj tebe, za kog si to ovako učinio, jel se promijenio šta? Je li duša bistrija, je li se oslobodio od te ovisnosti da te gnjavi? Onda pogledaj lijevo i desno, jesu u redu. Ako vidiš da opet jedan je još smrknuti, da je depresija, onda mu recima, nemoj se truditi, svejedno te poštujem. Ajde, nemoj se truditi, svejedno te volim. Tako je malo potrebno da se promijeniš, da budeš sretan večeras. Ja nisam ako praksu uočiš. Pa Dava Ivančić kaže, de reci ona margana. I ne pogledaš, kaže, dobro, nek si on priča. To znači 99% nas dođe ovamo samo da gleda što taj govori. Kako on može sat i pol govoriti da ljudi ga slušaju. A onda jedan mali dio dođe da čuju, eto, bilo bi dobro. O, kad bi tako bilo kako on kaže. A onda 0,001% su oni koji kažu, pa probat ću jednom prakticirati, a kod kuće ne bi baš ovdje. Tako se ja trudim uzalud. Ajmo zato da ne bude uzalud, pokušajte ipak. Reci svojoj duši, dušo moja, vjeruj mi, bit će dobro. Vjeruj mi, dušo moja, bit će dobro. Ne boj se. A sada otkrij tko te je danas povrijedio, pa te još boli. I želudac i u prsima ti nešto stalo. I u savjesti boli te cijela duša. Mirno u duhu ga pogledaj, reci, ja ti opraštam. Opraštam ti. Ne želim da me razaraš sa svojom negativnom uvredom. Opraštam ti. Govori dok ne osjetiš da ti je lakše. Opraštam ti. Nek, lijepo je što postojiš, bit će dobro. I to mu reci. A zatim govori, Isus je gospodin, ako si kršćanin, Isus je gospodin, znači Isus je pobjednik nad zlom. Isus, Isus, a ne ti koji si me povrijedio. Ne, ja o tebi. Svi dušmani moji past će, govorio psalmist u Starom Zavitu. Svi će moji dušmani uzmaknuti jer Bog je sa mnom. Dok se govoriš, Isus je gospodin, Isus je gospodar neba i zemlje, Isus je vlasnik svega. Samo On upravlja svime, dotle ćeš vidjeti kako ti duša ozdravljuje. Uvreda nestaje, nevažna je. Isus će napravi dobro. Pa nek ti prijete, ne znam čime, ne. Pobjeda je na strani Boga. Budi s njim večeras. Isus je gospodin. Samo je Isus gospodin. Kažeš, opraštam te. Opraštam te. Onda Isus je gospodar. Isus se odlučuje. O njemu ovisi. O nikom drugom. Isus je gospodin. Tiho, fino kažeš, ali važno je da i tijelo sudjeluje. Ne samo misao tvoja. Pozitivne misli nisu ljude promijenile, nego pozitivne riječi. One izlaze iz srca. Misao izlazi iz glave. Agioterapija je zapravo poznavanje čovjekove duhovne dimenzije, njegove izranjenosti, njezine izranjenosti i ujedno liječenje. Kako čovjeku donijeti zdravlje duha? Kako da čovjek postane zdrav? Znamo da je to najteže.
Znamo da tijelo vrlo lijepo znamo i vrlo efikasno liječiti. Znamo da i psihu znamo liječiti, ali čovjeka još niko ni liječio. Isus Krist je jedini liječnik bio do sada. Mi znamo da se sve mijenja oko nas. Priroda se mijenja, tehnika napredovala, arhitektura. Napredovalo je toliko strojeva, toliko imate svega i svačega. Naravno smo i zagadili i vode i zrak i međuljudske odnose, ali evo, želim reći samo, strahovito smo napredovali, ali to je sve ono oko čovjeka. Čovjek je ostao isti. Se ništa ne razlikuje od špiljskog čovjeka. Imamo samo drugačije frizure, imamo drugačije cipele, čarape i tako dalje, drugačije jezike. Ali po onome u čemu je čovjek čovjek, a to znači po moralnosti, etičnosti, po humanosti, po čestitosti, pravednosti, ništa se ni promijenilo. Samo imamo još savršenije oružje kako čovjeka ubijati, kako djecu ubijati, kako rastavljati brakove, kako lagati zapravo, da kažemo da ono je što nije, tako dalje, tako dalje. Čovjek je postao još nečovječniji danas. Suvremeni čovjek je apsolutno ništa bolji od onog špiljskog. Špiljski je bio daleko bolji. Dok su ljudi sa prirodom živjeli, pogotovo na selima, oni su bili donekle bolji. Ali to je, nije puno napredovalo. Dakle, ono gdje je čovjek najizranjeniji, gdje je najveća opasnost, gdje zapravo sve zlo u svijetu dolazi od toga što je čovjek nemoralan. Što čovjeka nismo promijenili. Mi smo pokušali sve drugo mijenjati, a to je kao simptomatski liječiti čovjeka. Moraš ti sebi pomoći da ne kišeš jako, da ti oči previše ne suze, ali je preklada tu. Možeš od nje dobiti upalu pluća i koje šta drugoga, na to nisi ništa riješio. Ti si bolestan čovjek. Možemo ne znam kako dovesti vodu, umjesto da ideš na Savu, pa grabiš vodu, dovedeš u kuću preko cijevi, fino imaš vodovod. Pa s time nisi ti postao bolji. Ti se ništa ni promijenilo. Čovjek ostao onako kakav je bio. Samo zamislite suvremene ratove. Samo do sada se sjetite Haga. Od 15. travnja ove godine, pa da vam svega bude dosad. Odmah jasno koliki zločinački pravni pothvat, da im se divimo. Jedan narod nema pravo sebe osloboditi, on samo Hrvat nema pravo imati svoj domovi. Svi drugi mogu. I sjetimo se, to je bio petak, to je bio žalosni petak, zove se u crkvi. Za toga veliki petak ubijaju isto tako Isusa. U Hagu ubiše moju domovinu Hrvatsku. Dostojanstvo mojih branitelja, moje vlastito dostojanstvo. Konačno sam dobio svoju domenu nakon 900 godina. Zar nemam na nju pravo? I zar nismo imali pravo zaustaviti takozvanu Balvan revoluciju i sve drugo? Da bude mir među nama, da budemo braća. Svi građani u Hrvatskoj, ne samo Hrvati. Zašto nam to ne dopuštaju? I oni imaju pravo ubijati nas u Zagrebu sa onim bombardiranjem, sjetite se samo 2. i 3. i tako dalje, svibnja. Ali mi nemamo pravo ništa. Oni su razorili, ne znam, Vukovar, a mi ne smijemo ni jednu kuću, ni jedan krov malo skinuti. Ne, odnosno zločinci. Dakle, ništa se nemojte čuditi, jer smo na zemlji, čovjek je čovjek i moramo ga razumjeti i praštati mu i biti ljudi. Ne smijemo mi postati neljudi, ako jedan takav haški sud postane neljudski. Ne, nasmijemo se recimo, prijatelje dragi, ne odlučujete vi. Sreća pa postoji još jedan sudac, sve moguće stvoriti. I samo na to se možemo osloniti, onda je sve u redu. Jer isto kao žalosni petak, takav isto veliki petak. Dadoše Isusa, oni, svoga, sunarodnjaka, židova, Isusa iz Nazareta, dadoše ili neka ga sudi Rimljanin koji okupira njihovu zemlju. Neka on sudi. I on kaže, nevin je taj Isus i pere ruke, da ga osudi na smrt. O, što je to genijalno. To je rimsko pravo, ono se danas još uvijek uči, znate, posuda na svim pravnim fakultetima, ono je vrhunsko pravo u svijetu. A onda dolazi Uskrs, gdje konačno kaže, sad znamo tko smo i zato se ne bojite. Sad je Isus uskrsno. Danas uskrstimo mi, preksutra će Hrvatska. Niko nas ne može učiniti zločinicima ako to nismo. Samo nemojmo to nikad biti. I nemojmo dopustiti da u nas uđe mržnja. Ne, nemoj se nasmijati i reći, a jeste ja. Jer oni koji te nepravedno sude, i sebe su razorili, i svoj mozak razorili. Ne, dakle, to je prvo što bih htio reći ovdje. Kako je Uskrs zapravo veličanstvena stvar i kako zapravo čovjek bi užasno patio i bio užasno bolestan da nije Boga. Bez Boga ne može ni ateist, ni agnostik, ni vjernik. Ali u svakome od nas živi mali agnostik i mali nevjernik. Nemojte se umišljati, vi hodite u crkvu, mi smo vjernici. Ma šta ste vjernici? Kad ste to postali? Vjernik, to je čovjek koji ide kroz proces, koji polako uči, koji stalno kroz sumnje prolazi. A šta ako Boga nema? A šta ako u toj hosti koja sad prečešćujem nije Isus? A šta ako Isus uopće nije živio? I dok si ne postaviš kritička pitanja, nećeš nikad biti vjernik. Ateizam je samo jedna služba u crkvi, u svijetu. Da ti pomogne da razmisliš, čeka, on kaže da nema Boga. A šta ja kažem?
I onda počneš dublje razmišljati, dublje proučavati, dublje gledati. I kad neko da doživiš susret Isusa, onda više nije problem. Bog postoji, ja sam ga susreo. Ne možete živjeti od toga da razumski dokažeš da Bog postoji. O ne, nego samo iz susreta. Nek meni 100 ljudi kažu da ne postoji, ne znam ja, Ukrajina. Pa, pričajte vi, ja bio u Ukrajini. Bio u drugim gradovima, držao seminare tamo. Oho, vire se da nema, ja bio. Prema tome, tako isto Isus kaže, ja dolazim od Oca, s neba, vjerujte mi. U kući moga Oca ima puno stanova, ne bojte se, Otac vas ljubi. Ja znam, Isus je tamo bio, on to zna, on zna i točko, ja mu vjerujem. To je kršćanin, dakle, koji onda kad se susretne s tim Isusom i zna da je da, onda tek počinje pravi život. Tako da nam je najprije potrebno to, jer mi patimo strahovito od domovinskih rana, od društvenih rana među nama, od obiteljskih rana i od osobnih rana. I hagioterapija zapravo upravo to želi, da prepoznamo sve te teške rane. Jer ja sam domovina, prijatelji dragi, ja nikad ne mogu biti Englez, mogu se praviti Englez, ali biti ne mogu. Ja sam ono što jesam i ne mogu drugo biti. Geni su hrvatski u meni. Hrvatski jezik, hrvatska kultura, hrvatska zemlja, hrvatsko jelo, piće. Kako će biti netko drugi? Ne može Francus biti Italijan kad je Francus. Jedino Amerikanci ne znaju čiji su. Zato su oni nikako društvo. Pomiješani si uzduž i poprijeko, ali svako se zna. Italijani su tamo u Americi Italijani. Englezi, Englezi, Hrvati, Hrvati, to se zna tamo. Zašto? Jer su otišli i uništili jadne Indijance, oduzeli njihovu zemlju i tako dalje. Opet zločinački pothvat i niko za njega ne odgovara. I Sjeverna i Južna Amerika, to vam je tako. Dakle, budi ono što jesi, pa ćeš onda moći izliječiti samoga sebe. Tek kad prihvatiš sebe onako kakav jesi i što jesi, tada možeš živjeti. A to znači, najprije shvati, to sam ja. Ja nemam ništa drugo, samo sebe. Sve drugo ne pripada meni. Od svega drugo se moram dijeliti. Od današnjeg dana se moram zauvijek odijeliti. Jednom od čitave zemlje se zauvijek odijeliti. Meni ništa ne pripada, samo ja. Ja odlazim, ja umirem, ja patim, ja živim, ja sam meni važan. To je prvo što treba shvatiti. Ti si sebi najvažniji. Ti sebi moraš postati večeras najsimpatičniji. Ako ne, idi odmah doma. Ti si sebi jedina simpatija. A onda iza toga dolazi ono, e čekaj, ako ja moram sebe spasiti, tko sam ja obični čovjek među 7 milijardi ljudi? Šta ja mogu, siroče? Mogu noćas umrijeti, možemo pregaziti večeras auto. Šta za šta se može dogoditi? Ja onda trebam nekog drugog koji je jači od svih ljudi. Evo ga, eto zašto trebam stvoritelja moga. Eto zašto mi je Isus dragocjen. Jer on vidi cijelu zemlju, on vidi svaku ulicu, on vidi sve. On vidi moj život, on vidi mene u dušu, on me voli. On me stvorio, na njegovu sam sliku. Dakle, on je moj korijen. On je moje majčino krilo na koje mogu sjesti i rasplakati se i uživati. Nasloniti glavu i isplakati se. Zato je divno biti vjernik. Kad si vjernik, onda znaš kamo ideš. Onda znaš da će biti dobro. Jer ti nemaš drugog nego vjeru da ćeš se sutra probuditi, nadamo se. Da ćeš sutra sretno doći na posao, da ćeš sutra sretno sjediti na fakultetu, da ćeš sutra sretno ručati. Prema tome, dakle, mi samo od vjere živimo, prijatelje, shvatite, čovječja vjera, to je bit našeg života. A onda postoji Božja vjera, to znači onoga koji sve je moguće. I koji je ravna i upravlja sa svih 7 milijardi ljudi. Genijalan je, znate, mi napravimo malu nekakvu firmu, pa onda 10-20 ljudi, pa se hvalimo, ali 100 ljudi, pa joj, dobro upravljamo. Ili velike kompanije. A Isus iz Nazareta ima 7 milijardi ljudi u svojoj kompaniji. Po cijeloj zemlji, 7 milijardi, koliko upravlja? Ide mu dobro. Pobune se, ali on ih sredi. Viću da imaju male plaće, a on ih nagradi 100 struko, ne bojte se. Kaže da si bolesni, a on kaže, ajde, idemo ti pomoći. Netko drugi upravlja zemljom, prijatelj. I suncem, i mjesecem, i zvijezdama. I otkucajima tvoga srca. I svim procesima tvoga mozga. Netko je drugi odredio da moraš jesti hranu i zato ti je dao želudac. Netko drugi je odredio da imaš oči, ali zato trebaš imati i svjetlo, pa je dao ti svjetlo. Netko drugi ti je dao da moraš i proći malo prostora, pa ti je dao noge, pa ti je onda dao bicikl, pa ti konje dao i volove, jel? Na kraju onda auto, pa kamion, pa autobus, pa prekrasan. A sve su mi to našli. I kod vas nije bio prije 100 godina ovdje, jel da nije? Ima neko koji je stariji od 100 godina ovdje od nas. I niko neće biti nakon 100 godina. Ko ste? Šta ste? Čija je Hrvatska, dakle, nakon 100 godina kad ti odeš? Čija je Hrvatska bila prije nego si došao ovamo?
Prema tome, to je zemlja koju ti je stvoritelj sada dao. Ljubi, kako kaže Mišo Kovač. Poljubi zemlju. Ona ti ništa nije kriva, kaže u jednoj svojoj pjesmi. Ona čuva sve uspomene naših djedova. Evo, biti čovjek, to je najteže. I zato kažem, ono što nam prvo je potrebno, kako liječiti u nama čovjeka. Sve drugo je lako, ali čovjeka izliječiti, to je najteže. I zato moramo polako, korak po korak učiti. Pa ćemo večeras onda naučiti, ako sebe izliječiš, vidjet ćeš da se i društvo može liječiti. Ako sebe izliječiš, tvoja obitelj će biti bolja. Ako hoćeš da se vrati odbjegli muž, zavoli ga. One četiri točke pravi, garantiram ti da će doći, kleknu pred tebe i reći, ajuj. Nisi prvi ni zadnji, prva ni zadnja. No je to među nama ljudi kojima se muž vratio. Ako ti je žena odbjegla, to je malo teži slučaj. Naravno, šalim se, svi smo jednaki. Samo vjeruj. Vjeruj da u njoj ima ljubav i za tebe. Postani ljubav, garantiram ti, i će dobro. Vratit će se i tekako. Ne vjerujte u rastavu braka. Ne vjerujte u mržnju. Ignorirajte đavla. Evo, to je ono prvo što bismo večeras trebali. Pa razmislite, što je to ovaj profesor večeras govorio? Vi koji ste Jugoslaveni, znam da vam je krivo. Kud on samo Hrvate, Hrvate. Vi koji ste za Haški sud, reći, da, vidi ga. Pa pravo, Haški sud nije sudio po nikakvom pravu. Jedno je pravda. Jedno je pravda. To svi osjećam šta je pravda. I to dolazi od Boga. I to je ono zadnje što Bog konačno napravi. Drugo je pravo, da je nešto površnije već ljudsko, koje pravi zakone. To su zakoni. A treće je politika. Pilat je Isusa politički osudio. Rekao je, po pravu ti si nevin. Hag je Hrvatsko osudio samo po policiji, ne po zakonu. Ne, ne po pravdi, ne po nepravdi. Ko to razumije, razumije će sve po redu i bit će sretan čovjek. Nima se čega bojati. Zato trebamo što prije u Evropsku uniju, jer ona je, kako vidite, pravedna, osobito u Hagu. Da će nam novaca, da nećemo znati ko ćemo s njima, riješit ćemo korupciju, svi ćemo biti fini, dobri. To mogu govoriti samo ljudi koji nisu živjeli u Europi, prijatelji, dragi. Pola života sam proveo tamo, stalno išao držati seminare i sve, i znam što je Europa. I Norveška znam što je, i Švedska znam što je, koliko put sam bio, Njemačka, Austrija, Švicarska, Bože moj, Francuska, Belgija. Evo doćete, Ukrajina, Srbija, Makedonija, Crna Gora, Slovenija. Znam što je Europa, svugdje je čovjek čovjek i nemate tko promijeniti, nema se šta među nama promijeniti ako se ti i ja ne promijenimo. Samo to, ti i ja. Neće se naši političari promijeniti, ne, ne očekuj. Izbori neće ništa promijeniti ako se ti i ja ne promijenimo. I ako ne shvatimo da smiješ birati samo one političare za koje si uvjeren da su moralni, da su humani, da su čovjekoljubivi, da su pravedni. Ne smiješ birati zločistog. Prepoznaćete ih kad dođu kampanje izborne i predizborne i kad onda budu govorili. Oni koji govore protiv drugih svojih drugih stranaka, koji govore protiv ovoga jednog kandidata, govore protiv, dakle negativno, znajte, tog ne smiješ birati, taj zločist. Taj već razorio sebe i razara društvo. A onaj ko govori čestito, koji je samo svoj plan, on bi ovako, on vidi ovako, i osjetiš da on voli tu svoju zemlju, da bi htio pomoć, ome mu daj, dva glasa, ne jedan. Zašto to ne prepoznajemo? Zašto samo mislimo, je li to HDZ ili SDP? Ne, braćo, svugdje su ljudi. Nema tu razlike, samo je pitanje, ko je taj čovjek? I tko će to upravljati? Tako da nije teško birati. Nemojte opet napraviti kao prije 4 ili 5 godina da vi kršćani uopće ne izađete na izbore. A nemamo koga birati, zar vas ni sram? Kako nemate koga birati? Ako ste uvjerili da su svi nemoralni, prekriži dobro i biro se. Ali nećeš naći nekoga. Ima oni koji su dobri. Biće i novih ljudi, novih stranaka. Pa nismo svi pokvareni. Jer ako mislim da svi pokvarimo, si ti najpokvareniji. Svakom čovjeku postoji dobro i zlo, a na nama je da ga ljubimo, da ga promijenimo, da pomognemo ovoj zemlji. Jer ako svi govorimo protiv svih u Hrvatskoj,
Ali smo svi zločesti, to je tako jasno. Onda smo stvarno napravili zločinački pothvat. Ali ako vjeruješ da svakom čovjeku, da je najgori ima dobra, i da ti to možeš promijeniti, možeš upaliti to kao što upališ svijeću ili žarulju, i ona se razgori u njemu, zato što ga voliš, što ga cijeniš, što si ga lijepo pohvalio. Ako to shvatiš, te si shvatio. Dobro, znam da ću dobiti od vas pisama. E, profesore, svega vi pričate. Lako vama pričati. Niste vi bili u braku, a niste vi bili u politici, a niste vi bili ovdje. O, moj Bože. Ne bojte se. Mislimo, dakle, tu drugu točku. Bog postoji. I on uređuje. Njegova je zadnja. A ona je uvijek pravedna. I ona čovjek ispuniti čeznje tvoga srca. Ono znači ti čezneš. Ako čezneš za dobri, ne boj se, sigurno će ti Bog ispuniti. Pa je stavio svoje srce čeznje. Dakle, rekli smo prvo, sebe prihvati za voli. Ti si sebi jedina šansa. Ono što nikad ne smiješ izgubiti, to si ti. Svoj život. Sebe. Dok sebe ima, ti sve možeš dobiti i promijeniti. Ako sebe mrziš, ako sebe drogiraš, ako sebe ne prestano odbacuješ, ti nemaš više ništa. Ništa. Ti si već u paklu. Vrati se u nebo. Večeras zavoli sebe. Ako ti je Bog dao tebe, onda imaš u sebi sigurno genijalne sposobnosti da sve izmijeniš u sebi, da postaneš novi. Da ne budeš rob nikakvog zla. Može? Dakle, prvo sebe, drugo, Boga prihvaćanje znam, kraj njega ja to mogu postići. A treće, ovo što smo sad govorili, požali svakog čovjeka. Nemojte voljeti ljude, rekli smo 100 puta, nego ljubiti. Ljubav je sućut, sažaljenje. Da, to je samilost prema čovjeku. Razumi čovjeka da je svatko ranjen, da je svatko grešan. Svi živimo u teškom svijetu. Ja sad mislim da je Hrvatska teška, mi smo najbolji. Nego, opće u svijetu, cijela kugla zemaljska je prepuna grijeha i zla, od istočnog grijeha još. I shvati dakle, da zato svi mi patimo. I zato imaći sažaljenja prema zločincima. Prema onima koji te vrijeđaju. Prema onima koji ti čine nepravdu. Imaći samilosti i ti se riješio problem. Zato u tebi više nije mržnja nego dobrota. Kad si u dobroti, onda si na bitku koji je dobrota, ljubav i tako dalje. Ajmo tu treću točku. Dakle, prvo sebe prihvati. Sjedi se, kako se zoveš? Kad si rođen? Gdje si rođen? Kako se zove otac? A majka? A kumovi na krštenju? Koje ti je prezime? Pokušaj odčitati u svom srcu, voliš li ti sebe? Jesi li kad sebe zavolio? Jesi kad rekao svojoj duši, oprosti mi. Oprosti mi što ne radim kako treba da tebi bude dobro. Zamoli sebe za oproštenje. A onda, Bože, oprosti mi što tebe nisam zazvao, što nisam povezao s tobom, a ti si jedini korijen na kojem može izrasti moja životna, velika i silovita priča. Samo na tebi ja mogu biti velik. Oprosti mi. A onda, dragi ljudi, oprostite mi. Ja znam da ste i vi kao i ja. Nisam ja ništa bolji od vas. Nema boljeg čovjeka. Ma samo jednakih i jednakih. Ko svinjska farma. Ako ste čitali to, nadam se da jeste. Svinjsku farmu. Da, svi smo dakle u tome da to požalimo u Boga. Požalimo sve i tad ćemo početi penjati se prema dobru. Te tri točke. Sebe prihvatiti, Boga prihvatiti, ljude požaliti. Sveti Pavao kaže, ja sam znam kome sam povjerovao, ne ljudima, nego Bogu. Ajmo zapijati, Gospodine, pomozi nam. Pokušajmo tako stojeći napraviti čvrstu odluku. Od sad ću ja sebi biti najvažniji. Pazite, nemojte krivo shvatiti. Nisam rekao, od sad će moj želudac biti najvažniji. Hoću tovariti u njega svega i svačega, jel?
i pečaj svega, ne, nego ja ću biti. Nek izgubi mi tijelo i sve i sve, ali ja moram opstati. Ja moram opstati. Zato odlučujem biti pošten i čest. Povezujem se sa stvoriteljem, stvaram savjest. Neka ova zemlja ima bar jednog čovjeka na ovoj kugli zemaljskoj koji je s Bogom povezan. I ne može propasti. Biće dobro. I na kraju, ljudi su mi najvažniji. I ne dam ljude. I znam samo kad ljubim ljude, kad mijenjam ljude, tada će životinjama biti dobro. I kućnim ljubimcima neće više morati po stanovima biti, nego na dvorištu. I bit će dobro. I onima u šumama i šumama i izvorima i potocima i rijekama, sve će biti čisto. Zrak će biti nov. Samo kad čovjek bude nov, jer čovjek zagađuje. Katastrofe, čovjek stvari zato što je zločest. I priroda se buni. Sjetimo se, čitave su civilizacije propale. Kada? Onda kad su skroz moralno propale. Opći potop, kad je znate. A bilo je takvi potopa u Americi, to znaju Indijanci, još uvijek se povijedati. Zatim sjetimo se i Sodome i Gomore. Sjetimo se naroda koji su i ovdje bili, Liri, Kosvene, Etruščani ste u Italiji. Bezbrojni su narodi, civilizacije propali. Kad je propao njihov moral. Kad su bili nemoralni, nepravedni, neljudi. I dok je naš moral na visini, ne možemo propasti. Siguran sam. Jer priroda je jača od čovjeka. I kad si ti toliko nemoralan da ti ubijaš prirodu, kao što smo mi sad, dakle, na vrhuncu toga, priroda te jednostavno preklopi. Sjetite se samo jednog tsunamija. Nemate takvih tsunamija. Sjetite se samo atomskih, kojekakvih, ne samo oružja, ali dosta je da mislimo samo na one koji stvaraju struju, pa da se sjetimo odmah, Bože moj, kako začas možemo nestati. Ako psa lijepo voliš, pa ga pomiluješ, ili mačku, mačka odmah hrče, uživa, pa smaše repom. Ali ako vidiš na njega, podvinje rep i čeka da te ugrize. To radi priroda isto, sve. I kamen kad na njega krivo staneš. Svi žele biti voljeni, prijatelji. Svi su od stvoritelja, stvoritelj je ljubav. Bitak je ljubav. Postojanje je ljubav. Kad shvatite to, ništa se ničega bojete. Još jednom. Slušajmo ove riječi dok ih pjevamo. Gospodine, pomozi nam da te više ljubimo. I onda, Gospodine, pomozi nam da se, to se ti, to nije seka. Rekao sam na početku da su tri vrste predavanja ovdje. Prvo sam rekao da je to filozofska antropologija. Drugo da je to hagioterapija. A treće da je to autoevangelizacija. Počet ćemo sa ovim trećim, autoevangelizacija. Pitanje je što to čovjeka može promijeniti. Obično mislimo da su pedagozi majstori koji mijenjaju djecu i koji ih odgajaju. Mogu izvana to napraviti, ali iznutra ne možeš nikoga promijeniti. Ako ga nešto drugo ne dirne, ako nema jedan nutarnji pedagog. Sveti Augustin je govorio da postoji nutarnji i vanjski učitelj. Mi smo samo vanjski učitelji. A nutarnji učitelj je, kaže on, Duh Sveti. I ako je on tamo, onda se može sve. U tom kontekstu je pitanje, kad ljudi mogu postati dobri? Imate li vi i jednu religiju u svijetu koja je načinila ljude dobrim? Imate li jednu filozofiju? Imate li jedan odgoj? Imate li neke radionice, da tako kaže, imate li ne znam kakve svjetske ili ne znam kakve teorije ili ne znam prakse ili bilo šta drugo koje mogu čovjeka promijeniti? Svigdje na svijetu vidjeli da su neki ljudi drugačiji, da su dobri. Nema toga. Osobito je pitanje za nas koji živimo ovdje iz kršćanske tradicije. Pitanje je, tko je to svet? Obično mislimo da su sveci neki strani ljudi. Neki čudni ljudi. Neki koji žive u kutu života.
Drugi misle da su sveci neki pobožni ljudi. Pa onda imate ti koji idu u crku pa obaraju pogled, pa lijepo ovaj sklope ruke, pa krunica sve tamo do koljena velika. To je izgledati pobožan, to nema ništa sa svetošću. Onda obično mislimo da ljudi koji su dobri, da su oni sveti. Znate koliko imate dobrih ljudi oko nas? Je li iko proglašen svetim što je dobar? Onda mislimo da su sveti ljudi, kad recimo kad oni meditiraju po cijele dane, pa transcendentalnu meditaciju, pa onda koje kakve druge, hinduističke, budističke, šintoističke, reikijske, i tako dalje. Ne, još nikoga meditacija ni napravila boljim čovjekom. Ne. Svecem najmanje. Ne može. Prema tome, dakle, je uvijek pitanje, a ko je to onda svetac? Zašto su Ivanu Pavlu II, odmah kad je umirao, još ti nije umro, vikali santo, santo, svetac, svetac, zašto? U čemu je on bio drugačiji od drugih ljudi? Zašto nismo kad je Pio XII umirao, rekli santo, santo? Nije. Kad je Papa Pavao VI umirao, prije ovoga Ivana Pavla II, zašto nismo vikali santo? Ne, ništa. A isto je papa. Molio. Ja znam, na Radio Vatikanu sam radio, on je plakao često puta pred oltarom, kad su toliko napadali posle koncila i teolozi i drugi i crkvu i njega i tako dalje. Bio duboko pobožan, ali ništa. Što je to svetost? Što to ima Ivan Pavao II, a mi nemamo? Što je to mala Terezija, ima a mi ne? Što je to ima Ivan Merz, a ti i ja? Ma bit ćemo mi bolji od njega. Znači se ne isplati živjeti ako nećemo. Svetost. Što je to dakle svetost? Shvatite. Kad kažemo da je samo Bog svet, pokušajte misliti, šta vi poti mislite? Zar ne? Obično zamišljamo da svet zato što njega niko ne može dodirnuti. On je u nedostupnom svjetlu, kaže Ivan u svom evanđelju. Pa kako u nedostupnom svjetlu, ja dostupno? A Isus meni dostupan. Uzmem hostiju Isusu. Boga vidim na svakom koraku. Kako nedostupan? To mi nije to Božja svetost. Kad kažemo svetost, mislimo, o, onda je to Bog savršen, dobar, ovo ono. Pa ljudi toliko optužuju Boga da je on kriv, što djeca umiru, što nevini stradavaju, što ovo, što ono, eto ti Bog kriv na svakom koraku. Znači nije ni to. Što je tu zapravo svetost? Šta mislimo potim kad kažemo svetost? Shvatit ćete ako je dobro razumijete. Bog je svet, a to znači samo on ima snagu protiv zla. I ta snaga, to vam je kao kad upalite svjetlo i mrak bježi. Sjetite se kad dođete iz tame pa u svjetlo. Joj. Ili svetost je nešto što kao peć kad ju zagrijete u hladnoj sobi, ona zrači, a tebi milina bi to nekako, i još što je dobro. Sinoć se vraćamo negdje prije ponoći, tamo na Kaptolu sa 5-6, više smo onima koji štrajkuju glađu, pa s njima morali krunicu, pa se vraćamo, zima, smrznuli smo se. I uđemo tamo samo u hodnik, ovo kaže jedna od studionica, kaže, i još to ovdje toplo. Što je to toplo? Sjećam se kad sam bio sa Ivanom Pavlom II, razgovarali su, dakle, u kad sam imao prvi puta duhovnu vježbu njegovim gardistima, onda mi je komandant natjerao da moram ići u audijenciju k njemu. I najprije nisam htio, sam uvijek mislio, a bio sam na stotinu audijencija kod Ivana Pavla, kod Pavla VI, kod ovog, kod onog, pa znam tko su pape, ajde moj, nema tu ništa. Kao kod drugi. I rekao sam da ne. Onda me on ipak uvjerio da bi bilo dobro. Ja sam trebao petak putovati, a u subotu sam mogao ići u audijenciju, jer papa bio su u duhovnim vježbama, kad i njegovi gardisti. A da mi kaže da subota je moja, ja imam kartu za petak. I on meni promijeni kartu, šta sve ni napravio jedan pan čovjek. I u subotu je zaista se sastanem s papom. Koji je bio mi prvi dojam? Jednostavan. On vam je mogao ispričati ako treba 100 viceva. Osnovno se kratko na onaj svoj štab.
I samo gleda u oči. I smiješi se. I kaže, a tako, a vi ste mojim gardistom, ali duhovni, jer kaže, da, kažem ja da. Jo, hvala vam, sad ću imati bolje ljude. Sad ću imati sigurnije. I smiješi mi se i gleda. Jednostavno čovjek, najjednostavniji čovjek. Ništa posebno u njemu. Ali pokraj toga svega nam zrači nešto sasvim drugo. Kao kad peć grije. Kao kad te svjetlo obasja. Kao kad dijete uđe u onaj okvir majčine ljubavi. Majka je tu, dobra je. Prestaje plakati. Nešto što zrači, nešto toplo, nešto životno. Znate, kao ono što kažemo život iz tebe zrači. Nešto neizrecivo. Mi smo razgovarali 5 do 10 minuta, šalili se svakako, pa jeste vi kaže njima govorili hrvatske, pa ne, kako ću hrvatske, oni švicarci. Pa bi razumjeli, pa dobro kaže, njemački sam govorio. O, ma nemojte, pa jeste, pa šta ste vi to kaže govorili? Pa reko ono što je vi obično govorili, ma šta to kaže, da vi meni recite, ona je njemu odužo mali seminar o egzistenciji, ovo, ono. Pa sluša, samo stoje. I tako dalje, i tako dalje. Kad završila ta audijencija, ja nisam mogao vjerovati. Toliko put sam bio u raznim audijencijama drugih papa. Što je tu bilo, što me tako duboko dirnulo? Ja to danas to ne mogu zaboraviti. To je nešto drugo u mene ušlo. Ma ne ušlo, ne, to je nešto što stalno grije. To je tako toplo. I onda sam sad, to je svetost. I sad sam se pitao, pa kako to čovjek postaje sve? Kad sjetim, kad je papa tek postao papa, on je meni tako frajerski izgledao. Ko ja u mlađim godinama. On je tako znao se praviti važan, on je bio športaš, on je bio glumac. On je znao, znate, prvi njegov nastup je bio onaj, ne bojte se, ja sam to. Kad je nastupio, baš kao Isus nakon uskrsnuća. A htio je reći to, pa ne bojte se ako sam ja Poljak, nismo izabrali Talijana opet, jeli? 450 godina su Talijani bili papa. Ne bojte se, ja sam to. Toliko humora je uvijek bilo u njemu da je to strašno. I sjeća se dakle taj športski tip, to on se pravio znao praviti važan, on nam popravio, posao uvijek smijao, nasmije se, napravi ovu i onu primjedu i tako dalje. Što sve nije napravio. I onda kad je pomalo počela reuma u njemu i ne znam, boli ga noga, onda je naredio kardinalima da mu naprave, da mu iskopaju bazen, da bi on plivao. Su rekli, sve ti oče, pa nećemo trošiti novce još na te gluposti. On njima kaže, dobro, onda ćete trošiti novce na moj pokop i biranje novog pape, pa da vidimo što vam je bolje. Šta vas manje košta. I morali smo iskopati. I plivao je. Svetost je zapravo, vidite, nešto gdje Bog zapravo u nekome bude, ali ne u tom smislu kako mi to budemo. Mi smo kao ono kad je u trudnici dijete, pa na dijete zrači. Ne. Trudnica nije zato fascinantna što je dijete u njoj, nego što je trudnica. Što je to Božje čedo, Božje stvorenje u njoj. Ona je blagoslovljena. To je nešto drugo. Ne zbog djeteta, nego zbog Boga koji je darovao dijete i blagoslovio tu divnu ženu. I najljepša vide trudnice kad idu preko ceste. Joj, milina mi je. Ma bi stavio auto i vozio cijeli dan. Blagoslovljena žena. Dugo sam ispitivao kako se to postaje svet. Pa sam mislio da treba puno moliti, pa sam molio i satima i satima. Dok nisam skoro slomio koljeno od klečanja. Onda sam mislio postiti, pa sam znao postiti itekako. Pa sam vidio, izgladnio sam, mršav sam bio, kosti i koža. Nigdje svetost. Onda sam izučio meditaciju, pa sam napisao čak svoju prvu knjigu Oče. I unutra točno razradio kako se meditira. Pa sam meditirao. Pa razlomio noge, ali ništa od svega. Od sve te meditacije, ništa, ja nisam bio bolji čovjek. Možda sam bio nešto malo bolji, ali to nije to. To nije svetost. Svetost je ono kad imate došle, joj, smijem li te samo dodirnuti, u tebi je nešto drugo. Kad se sjeti majke Tereze, bila je u Frankopanskoj stanovala, ono kad je dolazila u Hrvatsku, pa sam išao sa Don Lukom de Polom da ju posjetim, da razgovaramo malo, pa kad ju vidiš,
Ma sirota onako pogrbljena sva sa borama na licu. Čovjek mi rekao, nema ženstvenosti. Ma kakva je vrhunska ženstvenost? Da bila kod frizera, tamo je bila neženstvena. Sa poderanim papučama, od sa ovo, a milina, sam još potrebu, samo da odjenem ruku. Ovdje je nebo. To je nešto sasvim drugo. I dugo sam razmišljao kako i kako, i onda dok nisam jednog dana odlučio da ću ja 3 tjedna, svaki dan po 20 minuta, sklečat pred Bogom, jednostavno gledat u njega i očekivati njegovu pomoć. Priznavat svoje grige sam i tako, ali očekivati. Znao sam, svetost je nešto što dolazi od Boga. To Bog daje. Ti možeš postati, ne znam kako, dobar. Možeš dijeliti milostinu, možeš razdijeliti sve. Sad Pavo kaže, nije to ljubav, a Bog je ljubav. Možeš postiti, moliti, možeš se trapiti, možeš se... Ne, to nije svetost. Opet si onaj jednostavno čovjek koji nema ništa u sebi, ko kamen. Ne zračiš. Samo Bog može iz tebe zračiti. I znate kad sam naučio i shvatio kad je Papa postao svet? Kad sam ga gledao toliko puta, bilo razgovarajući s time, bilo čitajući o njemu i druge, slušajući druge. On ode u kapelicu i on pol sata, sat, on samo uroni. Uronio Isusa Krista. On kad moli krunicu, onda ne mora zdravo Mariju, usti po nogu za moju gozijevicu, pa dozim znači, ne. Zdravo Mariju, Ave Marija, grazia. Imaš osjećaj, on ju vidi, on s njom razgovara. Kada on govori o Isusu, to je tu Isus. Ja ga vidim, ja ga susrećem kroz njega i u njem. To je čudesno nešto. I dakle, kad sam nakon ta 3 tjedna doživio to prvi susret, to je već bilo nešto. Ali šta je taj bio susret? To nije kao da ja sam 3 tjedna molio, pa se ja nešto postigao. O, ne. Koliki ljudi su probali na isti način. Rekli su, vi ste 3 tjedna, sad ću i ja probat 3 tjedna. Baš je onaj komandant, papini gardista, mi je rekao, kad smo se vraćali sa audijencije od pape, onda meni kaže, i ja sam odlučio da ću ja tako 3 tjedna. Ja rekao, ne znam ba da ćeš uspjeti. Jer nije stvar u tome da klečiš i da 20 minuta svaki dan nego. Gdje je klik? I kad sam shvatio kroz toliko primjera i drugih, bio mi fascinantan onaj primjer gdje njegov propovjednik korizmeni Cantalamessa dolazi upravo, ali ja sam zapao u onaj teški promet rimski, nije se mogao izvući. Zakasnio pol sata, kardinali čekaju, cijela Vatikanska, dakle, kurija, svi oni papini službenici, njih, ko zna koliko, 100, 200, 300, čekaju, kardinali bijesni, šta je? Ne, papa, ću vidjeti do njega, nema, ošao on kapelicu. Kad je došao Cantalamessa, ispričava se, ovi ljuti svi kardinali. A papa mirno opušten došao, šta je? On je ošao u kapelicu i fino uronio Isusa Krista i njegovu prisutnost. I došao tu i slušao. Samo on. Kad sam shvatio, dakle, da zapravo svetost uopće nije u moralnosti tvojoj, ni u pobožnosti tvojoj, ni u tome da se praviš pobožan, ni u tome da puno klečiš, ni da puno postiš. Da je pobožnost samo u tome da li otvaraš vrata Kristu. To što je ovaj papa znao govoriti, otvorite Kristu vrata. Tu je sve. Kad ja dođem u kapelicu pa kleknem, onda meni prvo to, Isuse, tu si, ja, drago mi je. Ćeš doći k meni, onda samo svjestan ostanem, bar pol minute, minutu, dvije, i onda osjetim, živ je, tu smo, i sad možemo razgovarati. To znači, to se samo da pričekaš, svjestan, je, ja vjerujem, ti si tu. I tad je on stvarno tvoj duh polako, toliko oživi, i duh Boži te nadahne. Ti vidiš njega i ti s njim razgovaraš i smiješ se. I dosta mi, 5-6 minuta, ja znam što treba vama govoriti. I na taj način, dakle, kad sam to naučio polako, vidio sam, to je taj papa Ivan Pavao II. To fasciniralo. Kod mladih i drugih. Pa on se znao šalit na 100 načina. To je najzgodnije bilo kad je bio, kad ono, mladim svira i on vrti svoj štap. Onda mu njegov tajnik kaže, sveti oče, vi ste pije papa, ne mući tako se igrati. Vrti svoj štapom kao da plešeš. Ili u Parizu, tamo na Montmartru je sa mladima susretne i onda on već 23 sata je i on mladima, drogi mladi,
Ja moram ići na spavanje. Ja vam spavam u jednom samostanu časnim sestara. One sigurno već legle, neće mi otvoriti. Staću vani cijelu noć. Prepun humora i jednostavnost. Taj čovjek je uspio to kapirati. Svetost je samo u tome. Da to pustiš svetom da bude u tebi. I kad je Bog u tebi, to ti postaješ drugačiji. Tada je to snaga njegova koja tebe mijenja i onda zrači na druge ljude oko tebe i druge mijenja. 100 puta sam se razočarao kad sam mislio da kad ja držim seminare, da to zapravo moje pametne riječi, misli, ja sam si to sastavio, najprije egzistencijalno predavanje, pa onda obraćenje, pa o molitvi, pa o grijehu, pa ovo, pa o crkvi, pa sve, pa da to ljudima. I kad sam ja uvidio da svi moji govore, ma baš ne postižu ništa nego ljudima dosađuju, da sam bio razočaran. I pitao sam se što to namijenja. Nisam zapazio, ako ja prije seminara 2 dana, pod sat, 2, 3, spred njega samo stojim i slušam. Slušam. Ne govori Bogu. Uništit će te molitva koju govoriš. Promijenit će te molitva u kojoj slušaš Boga. Jer molitva je razgovor s Bogom. Malo zvoni, dugo čekaj. Zgovori tek koju rečenicu, jeste tu sam i čekaj, osluškuj. Jer ono te mijenja što Bog kaže. Ono će te izliječiti što Isus tebi rekao, a ne ono što ti njemu govoriš. I najljepše molitve će te uništiti, jer šta one zamijene. Ti stalno, sad ću Hildegardinu, a sad ću od Svetog Ignacija, a sad ću ovu, a sad ću Krunice. A Isus kaže, pusti ga, idem i doma. On nema vremena tebi ništa dati, jer ti mu ne daš do riječi. Zar je to bezobrazluk? Sjećam se jedne gospođe. Njoj je jedna gospođa mi nazivala uvijek radi hagioterapije, jel, na telefon. Onda ona u kuhinji obično kuha. I onda šta? Ta gospođa kad nazove, kaže, toliko priča da ova ne mre doći do riječi. I šta ona napravi? Uzme, da, dobro, dobro, i stavi lijepo telefon tamo. I pol sata onaj bezbriga, ona si radi okolo, što gospođa. Ova priča. Tek na kraju dođe, je li bilo doviđenja? Nije, ona još priča, dobro. To su naše molitve. Kad sam shvatio da otvorenost duše, da Bog smije k meni doći, i to povjerenje da on tu tabernakul, i da je on ovdje, i da moj duh je sposoban njega primiti, jer moj duh isto je bezgraničan. On je od Boga meni darovan. Prema tome, taj duh može primiti sve moguće. I kad to sastane se, susret, taj sve tu. Toliko puta sam znao se čuti kad mi ljudi dođu na mojim seminaru, kaže, jer smijem vas samo dirnut u rame. Rekao, što je, ste zaljubljeni u meni? Ma ne, kaže, u vama je Isus. Pa kako, rekao, zar nije u vama? Joj, iz vas zrači, gleda me. Grozno. Ali sam mislio da to ja nešto napravim. Da sam to ja zgodan, inteligentan, sposoban, napravim viceve, vas nasmijem, da kaže, joj, idemo u Ivančiću. Ma šta? I onda kad mi ljudi kaže, a kad vi govorite, to nešto izlazi, to zrači. To nije riječ, to nije govor. E to je to. I ako ja k vama dođem, ja nisam par pol sata bio pred njim i rekao, gospodine moj, ti ćeš govoriti. Ja ću tebi samo biti mikrofon. A ti govoriš. Ako to ne napravim, sve je uzalud. I ako vam pitam, dakle, šta je svetost? Samo to. Svetost je u tome da drugi ljudi zapažaju. To bi nešto drugo. I žele s tobom biti. Ja sam tako dobro govorio. Sve od 4-5 godina sam učio frankopansko sa studentima. Vrhunski vjeronauk, vrhunske propovede, vrhunske mise, pjevanje. Sve smo uredili da milina. Neko nije ostajao. Neko je dobro, bili su, sad idemo dalje. Ja razočaran. Tek kad sam ja ovako temeljito išao do Boga i njega udahnuo, tad sam osjetio kako svi. Tad više niko nije odlazio, svi su dolazili, svi htjeli biti samo. Prije sam ja uvijek tražio da mi neko dođe, da ne budem sam, osobito nedjelju posle povodne. Samo oče me ubi, čovječe, niko ne treba Ivančića. Kad sam ja ovo doživio, sam se morao zaključavati vrata, vadi telefon, kako su bili ono, iz zida. Dojade, ne da mi više mira, svi hoće biti sa mnom. Tamo gdje je Bog, tamo je fascinacija, tamo je sve, tamo je ljubav.
I Svetac nije niko drugi niko koji dopušta da Bog kroz njega gleda ljude, govori ljudima, djeluje. Uvijek sam se pitao, pa čemu je Sveti Petar bio svet? Zašto je on svet? Petrova svet. Ma niti on bio bolji, ma ba kakvi ni milimetar, ma ni pod noktom je bio postao bolji. Isus mu rekao jedan puta, odlazi Sotona. Nigdje ne piše da je on postao bolji čovjek. Pavao, ma prije se svađao i na kraju svađao, posadio se sa jadnim onim Barnabom da je bilo strašan. Na Mačave, tako reći, više nikad nisu gledali. Dok nije došao do hagioterapije pa se obraćao. Niko od njih nije postao ni za prst bolji. Toma, no, slobodi Bože. Nitko. Ona se pitao, po čemu su oni sveti? Samo zato što su na duhove tako duboko osjetili kako je ušao Isusa u duhu u njih. I sad Isus zrači. Oni su za njega išli umrijeti. I oni govore lijepo o evanđelju, govore velikim svećenicima. Više treba slušati Boga nego vas ljude. Mi smo njega doživjeli, on je u nama i mi ne možemo drugačije. Ne možemo ne biti ono što jesmo. I zato govorimo to što on nama daje. Samo po tome što su oni voljeli Isusa, što su vjerovali njemu, što su mu bili prijatelji, u tome svetost. U ničem drugom. I ako me pitate što će promijeniti Hrvatsku i svijet i Europu, samo oni ljudi koji budu imali hrabrosti to u sebe upiti. Ivana Pavla II. Cijeli svijet je slušao. I političari, i ateisti, ma sve. I kako je srušio komunizam, i Berlinski zid. Kad mi je pričao teolog iz Meksika kako su oni imali 100 godina komunizam kod njih, gori nego kod nas. Kako je papa došao prvi put da kaže u Meksiko i predsjednik Republike nije smio ga primiti, kaže, po ustavu ne smije primiti papu. Jer oni su bili protiv crkve, dakle, crkva bila progonjena užasno kod njih. On je samo privatno došao, kaže, evo ja ne smijem drugačije, ja vas pozdravljam, kaže, evo prepuštam vas narodu. I je papa došao nakon godinu, opet drugi puta, pa treći, pa četvrti puta, pala komunistička vlast. Sad je demokratska vlast kod njih. Ništa posebno nije radio, ljubio te ljude, ništa drugo. I one koji su neprijatelji. To je svetac. Ja sam vidjeli kad je bio bolestan? Ma ništa. Kaže mu njemački teolozi, papa, pa ne možeš takav biti na televiziji. Sramota te gledat, gledaj kako si Parkinsona izobličeno lice. On kaže, ja sam Isusu rekao do kraja života. I kad mu došao Ratzinger, umrla mu sestra, pa bio strašno tužan, sadašnji, dakle, papa. A bio je pročelnik kongregacije za nauke vjere, pa mu kaže, sveti oče, dajte, zamijenite mi neko drugi, nego ne mogu više, imam 76 godina. A sa 75 imam pravo otići. Kažem, imam pravo drugi. Ne, Jozefe, ostat ćeš dokle i ja. Sveti su zapravo ljudi kroz čije oči vi vidite Boga. Kroz čije tijelo vi ga zapravo pipate, doživljavate. Kroz čije život ponaša, vi osjećate među nama živi Bog. Eto je to. I to su ljudi zbog koji osjećate da ima lijepo biti na zemlji. Zato kako sad tužno. Nema majke Tereze, nema Ivana Pavla II. Mi trebamo ponovno svece. Mi to zovemo, trebamo vođu. Ivan Pavla II. Bio vođa, zato što je bio svet. Jer samo Isus vođa. Isus kaže, nikoga ne zovite vođom. Jedan je vaš vođa, Isus Krist. Je tako? Prema tome, tko upije Isusa Krista, on postaje vođa. Ne bi predsjednik Tuđman bio veliki vođa Hrvatske, da li on sam s komunizma svoga prešao i postao, tako reći, kršćanin, što sve nije radio, ispovjedao se, išao u crkvu i priznavao to. Ne bi moglo biti. Vođe koje vode prema dobru, oni moraju biti ispunjeni Bogom. Dakle, ako ste me shvatili što god, bit će dobro. Ako niste, a šta ću s vama? Ja ću opet sljedeći puta. Ali ovo mi je strašno važno znati. Svetost. Samo sveti ljudi će promijeniti Hrvatsku i ove nove izbore. Da dođu sveti ljudi na vlast. A onda će nam biti dobro. A svetac nije dobar čovjek. Ne, iskaže, nikog ne zovite dobro. Ne, nema dobrih ljudi. Svi griješi. Svetac nije pobožnjak, oslobodi Bože. Pobožni ljudi ni župnici ne vole, samo gnjave, kaže. Ne može da ključa crkvu od njih.
Stalno traže ispovjed. O, blagoslov. Pa nije to, to je sve izvana. Iznutra moraš primiti. Dakle, ništa, nikakve meditacije, nikakve prakse. Ili ćeš postati s Isusom prijatelj, ili ne ćeš nikada ispuniti život sa smislom. Ako je Bog poslao svoga sina, dakle, stvoritelj svijeta, evo, idi, reci, pokaži se, živ kao što jesi. To znači, tu je rješenje. Vi u meni, ja u vama, kaže on. Savršeno jedno. I ako me ljubite, čuvat ćete moju riječ. I k vama ću doći, kod vas se nastaniti. Tu je svetost, ništa drugo. I tako se vidite stvari koje govorite. Ja sam imao jednu emisiju sada na Novoj televiziji u nedjelju u 1 sat. Rekli su mi, ovaj, došli k meni, molim da ide, pa bit ću. Kaže, 30 minuta. Ko što je meni 30 minuta, tamo se zatrčim u 30 minuta. Ja imam ovdje 1.5 sata, pa jedva izgovorim ono što mi treba. I kaže, znate, ali televizija, to vam je 30 minuta, to je strašno puno, kaže. Mi se umorimo 30 minuta, pa rekao, ja budem po cijeli sat na televiziji, pa mi ništa. Malo mi. Cijel, ništa, dobro, nek bude 30 minuta. Kad pa samo da čujem, ljudi se samo snebivaju. Tako dobro, kak se dobro izgledali, kak se to dobro izgledali, kak se svaki puta izgovarali, šta je to? Ljudi se čudio, ja sam ono, šta vam je? Ja sasvim normalno govorio. Obični Ivančić. Prije toga sam naravno bio u kapelici dugo i dok su me vozili tamo na Novo, ja sam samo rekao iste šefe, ti imaš biti u prvom planu. Ti će govoriti, znaš? Nek tvoje lice gledaju, ne moje. Vjerujte mi sve tu. Kad postaneš Isusov prijatelj, da se sve mijenja. Jer on je gospodar svega. Zato čuvajte se da vas razne prakse religijske, religijske i molitvene i ne znam kako da vas ne unište. Ih morate znati dobro upotrijebiti. Molita nije to što mi mislimo, to nije verbaliziranje nekih riječi. Možete prvenstveno biti s njime prijatelj. Slušati. A onda mu reći, diviti se, hvaliti ga. Duboko mu se pokloniti, reći, genijalno si. Poljubiti njegove rane na nogama i na rukama. To je da pravo, prava molitva. Iz trenutka u trenutak, dakle, da samo upijati ga. Evo, Isus, raspolaži. Imam povjerenja u tebe. Svetost je, dakle, u tome da je Bog u tebi. Jer samo je Bog sveti. Niko sebe ne može napraviti svetim. Jer ako imitiraš svetost, to je najgore. Pa vi sami znate kad ono vidite pobožnu baku, joj kak je pobožan. I ne znam razne druge, joj pa ti se smrkne. Kad vidiš, nije to svetost. To je pokušaj da imitiramo izvana ono što nema unutra. Svetost to je iznutra. To je novi čovjek u tebi, to je Bog u tebi. Ako to razumijete, sve se razumije. I onda ćete imati prisut da svako od nas može biti svet. To uopće nije teško biti svet, prijatelji. Ali svetac je čovjek koji mijenja društvo, koji mijenja svijet. I ako mislite što vi svojom molitvom, da brbljate molitve, da u tome da vi postanete dobri, mijenjati hrvatsko društvo, nećete. Pa činit ćete ga 100 puta gore, pod sebe. Ali ako dopustite Bog da u vama bude, ćete vidjeti kako On preko vas i kroz vas stvara oko vas jednostavno svjetlo i nove mogućnosti, nove međuljudske odnose, kako silovito mijenja. Ljude, društvo, politiku, kulturu. Ko ima uši, neka čuje, kaže Isus. Ko je gluh, neka ide na otorinolaringologu. Tu je, kad pitate, dakle, kako to i Nikola Tavelić i Kalina Stepinac, samo to. Ništa drugo ne čini čovjeka. Ostani ono što jesi. Jesi seljak? Budi seljak dalje. Si domaćica? Budi. Jesi učiteljica? Budi, čovječe, zavoli to. Jesi muškarac? Budi. Jesi neoženjen? Oženi se što prije. Gdje god ti bio, možeš postati svetac. To nije problem. Gdje god ti bio. I to nije teško, prijatelju dragi. Teško se cijeli život muči da postane svet. Znate što je Lutera uništilo? Zašto je odvojio se od katoličke crkve? Pa upravo zbog toga.
On išao na ispovjed, mislio će ga ispovjed promijeniti. Imao unutarnje muke, onda nije bilo hagioterapije. A on imao strašne unutarnje probleme, grižnje savjesti, užasne strahove. I on se mučio, ispovjedo svaki dan, ništa ni pomoglo. Onda je postio, ništa ni pomoglo. Onda je molio, sve su mu govorili njegovi duhovnici nekada. I onda došao onu kulu gore, visoko zatvorio se unutra, i onda kad poslanicu Rimljanima čitao, a moj će pravednik živjeti od vjere. I shvatio je, pa vjera. Šta je vjera? Povjerenje u jednu osobu. Ja imam povjerenje u Isusa, Isus, ti si moj prijatelj. To ga je izbavilo. Ali nažalost bilo kasno, tako da je išao razdijeliti crkvu, umjesto da ih sastavi. I da ih preobrazi. Umjesto da napravi reformu, napravi reformaciju. Šteta. Razdijelili se. Umjesto da nastane nešto novo. Ali polako shvatio gdje je moje rješenje. Prema tome, sljedeći četvrtak svi da ste mi došli sveti. Vidjet ćete. Šta da napravite praktično? Imajte vremena u danu. Pa se uzme najprije 2 minute, pa se uzme 5 minuta iza toga, pa se uzme 15 minuta, pa pol sata. Kako imaš vremena? Je li to na šetnji? Jesi li u krevetu, još nisi ustao, pa imaš malo vremena, 5 minuta još, dok te san ne uhvati. Jesi li u crkvi, jesi li negdje doma, sjediš u kuhnji, bilo gdje, sjedi ili klekni, ili stoji, i samo jedno, samo se posvijesti. To znači, aktiviraj svoju duhovnu dimenziju, svoju osobnost, i samo shvati, tu si ti Bože. Nema gdje te nema. Isuse, ti si tu, uskrsni moj Kriste, tu je tvoj duh. I pusti samo neko ulazi. Vi ćete osjetiti, ništa posebno ne događa. Vi ćete razočarani nekom 5-6 minuta ili ne znam, 2 dana čak, ništa posebno. Nam budu ćete zapažati kako ljudi paže, kaže, ti se promijenio, ti kaže, kako, pa ništa, ja znam, ja zapažam. Svetac koji zapaža da je svet, nije svetac. Svetac je samo onaj gdje drugi to zapaze, a on ne. Jer kad on počne zapažati, postaje ohol. I misli da je netko. To nije to. E, 100 puta sam to osjetio. Ništa posebno osjećam. Meni držat seminar kaže, kako ću ti ja to? Ide dijelit krizmu, pa kako ću, gdje je Duh Sveti? Je. Itekako. To ništa se ne može osjetiti. To nisu emocije. To nisu afekti. To nisu misli. To nije neka energija. Bioenergija. Jo. To je Duh Boži, sloboda totalna. Ništa ti ne doživljava, samo znaš. Isus, ja tebi prepuštam, ti si na redu, ti govori, i točka. I sve se tada događa. I onda ako me pitate, a što znači svjedočiti? Obično mi mislimo, pa onda na našim seminarima, obično ovako sad laici drže seminari, onda misle da treba neko doći, pa treba svjedočiti. To je kontrasvjedočenje uglavnom. Da sađu ljudi, dođe žena pa priča pol sata, ono, a joj, Segana priča. Kaže, ja svjedočim, ma šta svjedočiš? Pričaš svoje priče, kako se ti molila ovako, pa onako, pa kako se čekala tramvaj, pa neko došao, pa ti njemu dao 5 kuna i slično, pa to nije. Shvatite večeras. Svjedočiti znači samo biti napunjen Bogom, da ti nisi svjestan. Pusti da to iz tebe zrači, ništa drugo. To iz tebe izlazi. I ako ne izlazi iz tebe, ne pričaj nikome. E ćeš ga razočarati. Kolike su me i supruga i drugi rekli, znate, ja ću to svoje mužu ispričati kako sam ja doživjela i sreku. Upropastit ćeš ga više, nikad u crkvu neće ići. Reću vam, a žena skoro došla. Šuti, dopusti Bogu neka djeluje. I ti ćeš samo po tome znati da si ti drugačiji, viš da se oko tebe mijenjaju. Mijenjaju se. To je ono što kaže Jeremija u 15. poglavlju, prekrasan onaj kratki tekst. Ako mi se vratiš, pustit ću ti da mi opet služiš. Ako odvojiš dragocjeno od bezvrijedna, bit ćeš moja usta. Oni će se okrenuti k tebi, ali ti se zato ne smiješ okrenuti k njima. Da mi je tekst tako genijalan. Jer uvijek opasnost da vi ste se obratili, sad ja, o, imam ja fino zajednicu, imam ja ljude, dio. Ne, Isus kaže, ne, mora biti za leđa. Ti idi za mnom, kaže Isus.
Jer nek se ja okrenem k vama, nek se ti okreneš, dakle, pun si Boga, okreneš se ljudima koje si obratio, gotovo je. Ti moraš gledati Isusu u leđa, a ljudi tebi u leđa. E, to je pravi put. To su velike napasti. A upravo to, kad mi hoćemo riječima svjedočiti, to upravo propasti stvar. Ti gledaš ljudi i sad pričaš kako se ti osjećaš. Ljudi kažu, a joj. Osjećaš da ništa ne struji iz te osobe, da ništa ne izlazi, da ništa te ne uvjerava. A moraš slušati jer je onaj koji vodi seminar rekao, ajde, de ti pričaj. Onda ljudi kaže, o, dobro je pričala. Ona je malo dosadna, ali dobro. Ne trebamo dobre ljude ni dobre priče. Shvatite. Isus te moli da mu posudiš svoj jezik, svoje oči, da mu posudiš svoje ruke, da mu posudiš svoj korak i svoje noge. Isus čezne da mu dopustiš preko tebe doći ljudima s kojima ćeš se sutra susresti. Na poslu ili u tramvaju, u autobusu ili na cesti, bilo gdje. Isus čezne da se preko tebe susrede. Samo On može promijeniti srce ljudska, shvatite. Samo On može uništiti grijeh i razvoriti se. Sve one sapetosti ljudima. Samo On, samo On, samo On. Sad dobro shvaćate. A mi smo naučili uvijek da neka religijska praksa mijenja, znate. Pa 100 molitava, pa 200 postova, pa 400 ovi, pa oni. Ne. Ma idi jednom na svetu misli, ali doživi ga. Ti se znam tu. Krasno. Idi kući divjeći se. Susreo sam ga. E to je to. Možeš ići na 5 misa. Kaže, bio sam nas na 3, sad ću još 2. Upropaste ti i crkvu i misu i sve. I sve. Nadam se da razumijete. Riječi koje vam govorim, duh su i život, a ne tijelo i ne znam što izvanjsko. Zato pazite. Ja nisam rekao da ne vrijede prakse. Da ne vrijede molitve. Da ne vrijede ići u crkvu. Ne. Nego da drugačije moraš to gledati. Ne kao da je to nešto što ti daješ Bogu. Nego nešto ti primiš. Sa dubokom pozornošću, ljubavu, idi, osluškuj i upijaj. Dopusti neko uđe u tebe. I budi svjestan kad uđe. Jer mi većinom mislimo ovako. Bio sam ja sam išao na mise. Kad dođeš pred svetog Petra, kad umreš, Pero, otvori. Pero kaže, a što bi ti? Pa ja umro. Pa šta? Pa ide, ću u nebo. Pa dobro, a kako? Gdje pokaži šta imaš? Gdje na toliko i toliko misa? Vraćaj se natrag. Ako te nijedna sveta misa ni promijenila, pa šta će mi toliko sto tvojih misa? Mene jedan susret s Isusom, kaže Pero, obratio tebe nikom. Sve je u tome. Tako da vam je Isus čudesno biće. Mi nismo svjesni koliko Isus društveno je biće. Mi smo ga stavili previše u crkve, previše na oltare, među bogove i božanstva. On želi biti u svakom tramvaju, u svakoj ulici, u tvojoj kuhinji želi biti, u tvojoj kupaonici, u tome krevetu, za tvojim radnim stolom, u tvojim susretima s ljudima. Onda kad piješ kavu, želi s tobom popiti i on što. Gdje se ukadao? Sve popijete, vidim, uvijek su prazne šalice, još neki još gataju iza toga. Protiv Isusa. Nismo naučili prihvatiti utjelovljenje Sina Božjega. To znači, u svemu je bio nama jednak, osim u grijehu, kaže Sveti Pavle. Zašto to ne prihvati? I zašto ne prihvati onda je On dar? Ja treba znat primiti. A ne kao da sam ja dar, ja tebi Bože dajem 100 molitava i 100 postova. Evo dao sam jednom ciganu sada 3 kune. Vraću imati u nebu bar za jednu pivu. Smiješni smo, nažalost. Ali tako radimo. Sve suprotno. Zašto Isus kaže, kad molite, vjerujte da ste već dobili. Pa se već dobio, što moraš 100 put reći? Daj, oče naš koji sam na sveci, to drži, kruhneš svak dašnji, daj nam, kruhneš svak dašnji, kruhneš svak, pa imaš kruha doma koliko hoćeš. Da, ponavljaš 100 puta. Znate, ali izvolite jedan oče naš, a onako pravo, garantirao, promijenit ćete. Ide na jednu misl, ali zaista se pričeći, uzmi Boga. Ali zato, slušaj, a nekod misle još na krunicu, pa još koji oče naš, pa onda već, svećenik tamo nešto si pere ruke, a ti brže, svetom Anti, pomozi. Da kad se vratim, bude dobro. Srca Isusa moli svetog Antu, jel?
znate koliko su mi zapali zapravo, ispali iz evanđelja. To je tragedija. Vratimo se. To je auto-evangelizacija, se čuli. To nema ništa auto, pazite. To je takozvana re-evangelizacija. To biskupi zovu da svaki od nas mora sebe evangelizirati. Mi moramo konačno se vratiti prvoj ljubavi, vratiti se evanđelskoj riječi. Vjerovati Isus je tu ili ne? Ako nije, ako ja kad izmolim jednu Zdravu Mariju, pa nisam s Gospom, što mi onda vrijedi 100 Zdravu Mariju? A to kada treniram? Izmolio sam 58 Zdravu Marija. I gdje Gospa? Ne vemo Gospe. Kada ja ne kažem Zdravo Mario, evo je. Jel vidite? Tu je. I veseli se, blagoslovio svakoga od vas. Pa bar to nije teško. To nije nikako čudo. To je vjera. Vjera koja dobiva na iskustva, što više tako. Vjeruješ i gledaš. To je to. Ćemo sad na drugo predavanje. Ajmo, još dvije minute. Drugo predavanje je hagioterapija. Bitno je da temeljito razlikujete hagio pacijenta, hagio asistenta. Tu su razlike kao more, kao ponori, kao more između nas. Jako morate razlikovati. U prvom sam semestru uglavnom govorili o pacijentima, a ovom drugom ćemo o asistentima, kako oni trebaju živjeti i raditi, i djelovati i uspjeti. I zato mi je bitno da to razumijete. Sjedite se, liječnik i bolesnik, to su dva svijeta. Bolesnik ništa ne zna. Ne može napraviti ni dijagnozu, niti može znati da li lijek koji propisuje liječnik može ga spasiti. Ništa, on samo vjeruje liječniku, ništa drugo. I liječnik ne može ništa tražiti od pacijenta jadnog, koji je teško bolestan, da on nešto za sebe napravi. Ne može sam pacijent sebi gledati u pluća i vidjeti na rentgen. Ne može on sam sebi propisati terapiju, ne može sam sebi napraviti dijagnozu. Ništa, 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 ništa. Totalno je dana milost i nemilost liječniku. Liječnik ima lijekove. On sve čini. A to smo u prošlom semestru oštro i na radiju, vi koji ste me slušali možda govorili, ali hvala Bogu, shvatili su mnogi, jer točno vidim da nekad treba je oštro, što oštro je gotovo da ljudi čuju. Da ne smije se nikada tražiti od pacijenta, hagio pacijenta, da on mora pogotovo moliti, ići u crkvu, ovo i ono, jer će ga uništiti. Smo rekli već i na radiju i ovdje, jer hagio pacijent je čovjek koji ima krivu sliku o Bogu. I kad mu spomeneš Boga, on često puta pacijenti upravo postanu opsjednuti. Samo tek počnemo s njima koje što. Zato, bitno je ovo. Hagio asistent, dakle neko liječ u hagioterapiji. To je čovjek koji mora imati tri bitne stvari. Prvo, stručan biti, struka. On mora stalno studirati antropologiju, patologiju, da zna točno koje su to bolesti, gdje nastaju, kako se one pokazuju, i terapiju. To je prvo struka. On mora biti stručan, on mora svaki dan čitati. Znate, toliko literature, profesor Ivančić je užasan čovjek, stalno nešto novo piše, kažu oni, ne može ga slijediti. Jasno, svi oni koji ne čitaju, koji ne uče, ne mogu, oni koji čitaju, su sretni. Ja naučiti uvijek nešto novo, to je milina, tebe to liječi. A onda kad vidiš kako to pomaže pacijenta. Najgore je doći do pacijenta da ti sam nisi stručan. Dakle, prvo je stručnost, vrhunska mora. Drugo što treba biti, a to je, oni moraju imati lijek u sebi. A lijek je Isus Krist. Zato sam rekao da kršćani mogu jedino biti za sada hagio asistenti. Zato što Isus donio duha svetoga koji liječi čovjekov duh. I što samo Isus može raskinuti okove zloga i grijeha. Ne može to nikakva privatna religijska praksa i ne može nikakav privatni Bog. Isus Hristo otkupljuje sve religije, sve slike Boga. Dakle, drugo je to da hagio asistent mora biti sam uronjen u Isusa Hrista. S njim biti osobni prijatelj, imati iskustvo njegov, ispuniti njegovim duhom. Njegova riječ mora brujati u njemu.
Ali to što on ima sa Isusom Kristom, to što on moli, on to nikad ne smije pokazati pacijentu. I praviti se važno. On ne smije njemu govoriti sva iskustva. Ne. To iz njega mora zračiti. Kao što liječnik dođe kratko pacijentu, damo lijekove, damo injekciju, točka. I ode, pusti ga kući. Pitamo da ovaj ozdravi. Dakle, to je drugo, dakle, da mora imati, on je ljekar na neki način. To znači, koji ima duha i koji zato može. Treće što mora imati vlastito iskustvo. Da je sam sebi pomogao. Da je gotovo sve one bolesti, ili bolje reći boli, patnji, jer bolesti su na medicinskom području, somatskom, pa bolesti su i u psihijatriji. Na duhovnom području zapravo ne možemo govoriti toliko o bolestima, nego o patnjama. Patnje su označene, obično i kod Ivana Pavla II. U njegovom tekstu isto, patnje su označene kao duhovne patnje. Kad neko ovisnik pati duhovno, kad neko psujom pati duhovno, u savjesti, kad neko razbojnikom pati u sebi, kad neko suicid pravi, on užasno pati, uzima se život. To nije fizička bol, to nije bolest, to nije ni psihička bol i bolest, to je duhovna bol i duhovna pati. Dakle, o tome, Hagio Asisten, dakle, mora imati treće vlastito iskustvo da je sebi pomogao, a ovdje da je i drugima već pomogao privatno i da je to uspjelo. Bez toga ne može. Dakle, tri stvari da bi neko bio dobar Hagio Asisten. Prvo, struku. Mora učiti. Drugo, on mora imati duboki, duboki odnos s Isusom Kristom. Mora biti duboki vjernik. Istinski. Svetac zapravo. Normalni svetac. To nije ništa strašno. Najteže biti religiozan i onda mučiti se sa praksama koje kakvi religiozni. A ovako, svi su sami, igrate nogom i zajedno. I treće je, naravno, iskustvo. Iskustvo susreta s Isusom, iskustvo susreta s pacijentima, iskustvo s vlastitim bolima, patnjama i da si ih sebe osvojio. Ako nisi sebe uspio osvojiti, ne smiješ i drugima. Jer sam si sebe oslobodio, onda su to prostor u kojima Duh Boži preko tebe riječi drugi. To su tri stvari. Ono ćemo onda opširnije sljedeći puta malo. A sada pođite da mi ne izumrete od gladi. Da biste mogli upiti prisutnost Boga i njegovu snagu, morate se učiti stalno biti sabrani. Sabrani. A ništa ne misliš, šta ljudi oko tebe pričaju, šta ga rade, šta ne. Ti se samo na njega. Razgovaraš s njim. Kao kad imaš nekog interesantnu osobu, vi ste u tramvaju, autobusu, ti samo s tom osobom, samo nju gledaš i s njom razgovaraš. Niko te nije više interesantan. E, to je pravo. Tada što poštoviš Boga. Čim se ti rastrešen, znači da ti Bog nije važan. Ti ga vrijeđaš. Ajmo zato sad probati sabrati. Pokušajte, jer to nije lako, to je najteže. Sjetite se da je bit grijeha rastrešenost. Đavo je diabolis, diabolos, diabalej. On raspršava, rastresa, dijelite. A Isus dolazi i okuplja. Saberi se. On sabire. Oče naš, koji jeste na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi ti kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kao na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas, i odpusti nam duge naše, kako i mi opraštamo dužnicima našim. Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi i neka svakoga učini svetim, svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru i shvatite da je svetost nešto najnormalnije u životu. Laku noć i hvala vam.